Jako lijep životopis. Javit ću vam se kroz mjesec dana za praksu. Ženja, ženja. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Se može uzeti? Da. A ovo? Može ti. Hvala. A možda jedan keks? Slobodno. Mogu li dva? Pa, mogu. Ženja, ženja. Kockajte se sa svojom sudbinom, jer uspjeh je stvar izbora. Odaberite Student Future Day.